drago mi je da smo, evo i danas, 21.10.2019. godine po drugi put došli ovdje na Velebit. Danas smo ovo napravili timski, organizirano, zajedno. I evo, ja sam zaista ponosan da i naše kolegice, još jednom poseban pozdrav kolegicama, i svi vi da ste došli ovdje jako dobro. I to stvarno treba pohvaliti. Ja vjerujem da je vojska ispunila ovu svoju zadaću, još jednom pokazala da je spremna, i Hrvatska vojska će uvijek biti u spremnosti izvršiti svoje zadaće. Ja se ponosim s vama, gospodo, hrvatski vojnici, a evo zahvaljujem se svima i iz ministarstva i iz glavnog stožera koji su danas sudjelovali u ovoj hodnji. I ovo je pravi timski rad, a tim je zapravo sve. Tim je srž uspjeha. I zapamtite, ova priča koju mi gradimo je nešto što će ostati kad nas ne bude, i mi ćemo je prenijeti na mlađe naraštaje. Rećemo, evo vidite kako su nekada, kako je zapravo vrhuška naše vojske i Ministarstva obrane išla po našim planinama i pokazivala putove kako to treba. Jer zdrav čovjek je i zdrav duh, i on naravno može se oduprijeti bilo čemu, bilo kojoj nedaći, pogotovo u zadnje vrijeme koje nas vreba. Sretan sam što sam s vama. Hvala vam lijepo.